Kolegice i kolege, Zakon o sjemenu je zadnji čavao u poljoprivredu, u lijes poljoprivrede RH, u selo, u seljaka. Sjeme i značaj sjemena je ogroman. Ovim zakonom, člankom 16 se predviđa da domaće sjeme mora ići na doradu, što znači da će poskupjeti to sjeme, da će ionako 80% tržišta stranog sjemena, ko zna kakve kvalitete upitne, preuzeti 100% sjemena. Korektnije bi od vas bilo da ste zatražili zabranu, da ste predložili zabranu, ovako je to bolnije za seljaka, ovako je to morbidnije za seljaka. Selo i seljak su doslovno uništeni. Imamo peticiju od 100.000 ljudi, 30.000 OPG-ova, brojnih znanstvenika da se zaštiti hrvatsko autohtono sjeme, a ne da mu se zabranjuje da bude na tržištu ako nije dorađivano. Ovo je isključivo pogodovanje štetnih lobija unutar Ministarstva poljoprivrede i Vlade, nastavak kontinuiteta uništavanja sela i seljaka. Na ovaj način mi doslovno ugrožavamo ovo malo poljoprivrede što je ostalo. Osobno sam predlagao zabranu GMO hrane na našem području, potpunu zabranu, a vi ovako pogodujete očito svojim sponzorima, Monsanto ili kome već ne. Tražio sam zabranu glifosata u korištenju tretiranja naših poljoprivrednih zemljišta i to niste htjeli. 700.000 hektara neobrađene površina imamo. I što sad? Što uvozimo? Što uvozimo? Što radimo selo i seljaka? Selo i seljak je jedino što može napraviti napredak ove naše države. To mora biti mjera i demografska, da potičemo selo i seljaka, da u turističkim ponudama imamo proizvode autohtonog domaćeg sjemena. Hvala kolega Bulj. Tražim da ovaj zakon povučete.